Mi u županiji na čelu sa izvršnom vlasti, ovdje konkretno županicom koja je nositeljica izvršne vlasti, isto tako u parlamentarnoj razini, svjesni smo značaja Domovinskog rata, svjesni smo da bez Domovinskog rata ne bi bilo niti demokracije, niti samostalne Hrvatske države. Nažalost, za nju su mnogi naši prijatelji dali svoj život. Zato se i ovom prigodom i na ovaj način i ovom suradnjom, kako do sada, kako danas, tako i buduće, ćemo se najiskrenije zahvaljivati i sjećati se. Kako se najiskrenije zahvaliti i pomoći, nego uvažavajući vas, vaše probleme na terenu, vaše kvalitetne programe i projekte koje ste ponudili Županijskoj skupštini na uvid, koja je, dakle, kroz parlamentarnu većinu odglasala i donijela i prihvatila program i sredstva namijenjena za rad u udrugama. A poglavito moram kazati da ove godine slavimo i svi skupa u našoj domovini Hrvatskoj 20. obljetnicu od početka Domovinskog rata. Tu smo također u razgovoru sa županicom koja je objeručke i srdačno prihvatila tu ideju, se pripremili naravno u dogovoru sa vašim prijedlozima, s vaše strane, gdje ćemo obilježiti posebno značajno, posebno svečano, posebno dostojanstveno i 20. obljetnicu od početka svetinje za nas u suvremenoj hrvatskoj povijesti, za nas hrvatske branitelje, dakle početak Domovinskog rata. Evo danas kada će se i potpisati ugovori, mislim da govori o našoj suradnji na kojoj se ja doista želim zahvaliti. Smatram da je ona korektna, da je dobra, da je odgovorna sa obje razine. Uvijek postoje i zadovoljni i nezadovoljni, to je tako u ljudskom biću, ali mislim da smo napravili velike iskorake i definirali nekako i našu suradnju i ono što su vaše potrebe, ono što su interesi, i mislim da je od mene korektno da upravo evo predsjednik skupštine i Ivica i kompletan savjet za branitelje najbolje zna zajedno sa vama problematiku branitelja. Znači, ono što vi smatrate da je nužno, da je bitno, a mi to možemo kao županija osigurati, i ono što ćete vidjeti da u pravilu u odnosu na sva druga rezanja nema smanjivanja sredstava, osim što je u ovom planu izuzeto posebno za Dan branitelja, govorimo znači o 20 godina, da napravimo jedan fond koji do sada nije bio. Ono što je sigurno važno, da sve i jedna kuna je sigurna i bit će isplaćena. Kao što se zna dogoditi na početku godine da malo kasnimo, to je svake godine, nije ništa novo u onim razdjelima, ali je bitno da je sukladno vašim programima i vašim planovima su ta sredstva dostatna. Ono što bi htjela reći, znači uz ovo što je rekao i predsjednik skupštine, ne samo da smo uz grad Zagreb jedina županija koja ima i definirala je taj dan, ali ne samo deklarativno, mi ćemo ove godine drugačije predložiti obilježavanje toga dana, a čuli smo razloge koje, nego ćemo vrlo brzo, evo, ostvarenjem nekih sredstava koje bi trebali prihodovati u županiji, krenuti u obnovu i izgradnju tog, odnosno obnovu objekta za prvi dom za ratne vojne invalide uopće u Hrvatskoj. Moram vam reći da smo vodili računa da svako može zadovoljiti tu svoju potrebu, i onaj kojem pomoć treba puno više zdravstvena, i onaj ko želi jednostavno na taj način, ja bih rekla, nastaviti svoj život i svoje aktivnosti. To će biti takav prvi i jedini dom za ratne vojne invalide. To nije za civile, nego isključivo znači za braniteljsku populaciju. Evo, ja samo želim iskoristiti priliku još jednom reći da se zahvaljujem svima, da i dalje pozivam na suradnju, da nas povezuje prije svega jedna istina, a to je obrambeni Domovinski rat, jedna istina da volimo svoju državu, jedna istina da volimo svoju županiju. I na ovaj način i ovom suradnjom mislim da to zajedno i pokazujemo. I sutra u bilo kojoj nevolji da trebamo biti zajedno, dok smo svi zajedno ovdje, i ja mislim da ste vi to vidjeli do sada, a
mislim da neće biti nekih situacija da to moramo dokazivati vani. Ono što se događa u Hrvatskoj meni se ne sviđa po pitanju branitelja, ne sviđa se niti jednom normalnom čovjeku koji voli svoju domovinu. Svi iščekujemo što će to biti 15. To nije samo presuda generalima, to je pitanje kako će se Hrvatska i ono što je istina braniti ili uspjeti obraniti tamo gdje treba. Sigurna sam da istina mora pobijediti bilo kada i uvijek je pobjeđivala, ali da ćemo prolaziti teške trenutke, sigurna sam, ali ono što se nikada ne smije dozvoliti da je nekom bitnije tuđe dvorište od prave istine u svom dvorištu. Mislim da je to što treba voditi svakog čovjeka. Ne mogu prihvatiti tezu da je bilo tko ili bilo koja politička stranka Hrvatskoj dala državu, Hrvatsku državu su dali branitelji i svi građani Republike Hrvatske koji su u to bili uključeni. Hrvatsku su u NATO uveli građani i građani, znači svi zajedno ćemo Hrvatsku uvesti u Evropsku uniju, ali ne na način prodaje svojih ljudi. To su izazovi koji nas čekaju, koji neće biti jednostavni. Mislim da ćemo svi zajedno imati snage na to odgovoriti i ono što sam rekla, na kraju istina će sigurno pobijediti.